Ja sam Milena Obst. Prije 2 godine i 8 mjeseci operirana sam od karcinoma dojke. Patohistološki nalaz je pokazao da se radi o hormonski ovisnom HER2 negativnom tumoru dojke. I zbog ozbiljnosti dijagnoze odlučila sam da prvi posjet onkologu bude Institut za tumore u Zagrebu. I PET-CT je pokazao da su metastaze na kostima i to na više mjesta na prsnom dijelu kralježnice, na više mjesta na leđnom dijelu kralježnice, na više rebara i zdjelica. Bila sam jako uplašena kad sam doznala za tu dijagnozu. I budući da sam sa 35 godina imala i karcinom bubrega, bojala sam se da li ću ja smjeti sad nove procedure te za preživljavanje prolaziti, jer sam primila sa 35 godina maksimalnu dozu zračenja. Iva mi je rekla: gospođo, mi smo žene, mi možemo sve izdržati. I tu rečenicu sam zapamtila i sjetim je se svaki dan. I onda, kad sam bila dovedena pred zid, šta sad, jel? Nema dalje, onda osjećam se dobro, počela vjerovati i sama, meni nije ništa. Ja ću i to pobijediti.